Bomba u Bosanskoj Otoci neutralizirana je iz dva pokušaja. Cijela akcija koju su proveli pripadnici Federalne uprave civilne zaštite i oružanih snaga Bosne i Hercegovine provedena je uspješno, bez povrijeđenih. Građani su evakuisani iz svojih domova u 6 sati ujutro. Iz Bosanske Otoke evakuisano je 10.000 osoba. Prozore na kućama ostavili su otvorene. Uz znak opće opasnosti počela je akcija. Prva eksplozija oko 10 sati. U njoj je uništeno oko 80% eksploziva unutar bombe. Ostatak bombe uništen je nedugo nakon toga, kada se začula i druga eksplozija. Simulacija koja je urađena, sve pripreme u teoriji, provedene u praksi se pokazale uspješne. Evo, sat i 50 minuta nakon početka operacije, dakle nakon aktiviranja prvog alata, možemo reći da je operacija uspješno završena. Prije početka akcije oko bombe je izgrađen zaštitni bedem u koji je ugrađeno 56.000 vreća pijeska. Debljina zaštitnog zida je 10 metara, a visina preko 4 metra. Ostalo je još da ostatke bombe, dakle otvorenu košuljicu, izvučemo iz ovoga šahta koji smo na čijem je ona dnu, dakle iz ovoga zaštitnog bedema, i da je odvezemo odavde, i kad to bude urađeno, bit će proglašeno prestanak opasnosti i građani će se moći vratiti svojim kućama. U akciji uništavanja bombe sa 120 kg eksploziva za ostale iz Drugog svjetskog rata učestvovalo je 400 osoba. Nakon završene akcije, stanovnici su se vratili svojim kućama.